Eccola, bravi, simile. Gosti, dragi uzvanici, prije svega dobrodošli u Kaštelir i dobrodošli na svečano otvaranje prodavaonice lokalnih proizvoda pod nazivom Butiga, koja će svojom ponudom omogućiti kupnju zdrave i domaće hrane kroz cijelu godinu. Drago nam je da možemo na početku pozdraviti i uvažene goste, načelnika općine Kaštelir Labinci, gospodina Đulijana Petrovića. Općinske vijećnike, predsjednika poljoprivredne udruge Vitis Kaštelir Labinci, gospodina Marka Bratovića. Pročelnika upravnog odjela za poljoprivredu, šumarstvo, lovstvo, ribarstvo i vodno gospodarstvo Istarske županije, gospodina Ecija Pincana. I naravno sve suradnike na ovom projektu, kao i predstavnike medija. Ovaj prostor bivše autobusne čekaonice pokazao se idealnim mjestom za prenamjenu u butigu, čime se nastavlja i pozitivna praksa općine kojom se vlastite nekretnine stavljaju u funkciju zajednice. Sama investicija od 32 tisuće eura uključila je obnovu fasade cijele zgrade, kao i zamjenu stolarije na cijeloj zgradi, uređenje sanitarnog čvora te nabavku opreme i namještaja. Uređenje ovdje nama susjednih zgrada i njenih prostora, najprije za jaslice, a onda za umirovljenike i sada ovu zgradu, kao prodavaonicu lokalnih proizvoda, od velikog je značaja za našu sredinu. Ova prodavaonica nije samo mjesto kupovine, već mjesto koje će oživjeti našu kulturu, tradiciju, ali i identitet. Kroz proizvode koje ovdje pronađemo, imamo priliku istražiti autentične okuse, mirise i umjetnost naše općine. Ovo je prilika da podržimo i naše OPG-ove i druge proizvođače, da kupujemo od njih direktno i da se povežemo s ljudima koji stoje iza svakog proizvoda. Nadamo se da će svi biti zadovoljni i neka ova trgovina bude most koji nas povezuje sa održivom budućnosti. Večeras je s nama ovdje i Edina Kurtović, mlada pjevačica koja voli pjevati te rado nastupa na dječjim pjevačkim festivalima, kao što su Voće Alegre, Veseli glasi i mali veliki mikrofon na kojima redovito osvaja visoka mjesta. Od 2019. godine članica je sekcije mladih pjevača pri zajednici Italijana Labinci pod vodstvom Dijane Bernobić-Sirotić, a sada će za nas otpjevati dvije pjesme, Da je slađe zaspati i Neka mi ne svane od Danijele Martinović. Ohrabrimo ju jednim velikim toplim pljeskom. Izvoli. Da si barem tu pred mojim vratima, a da mi posloniš u ranim satima, e da smo ostali mi skupa, gdje bi nam duša bilka i ptice letjele bi nam za grlja. O da si mi u sobi kada zahladi, da mi doneseš doručak od ljubavi, pa da mi tvoje usne stane na topli kruh zamirišu ujutro punom bure, da me miluju. Ide mi u životu, ide mi, ali mi fali ono malo ljubavi, ali mi fali korak tvoj, da u stopu prati moj, gdje si ti, da je slađe zaspati. Još jedan dan prošao, još jednom mjesec došao, tiho ko neki dragi
Hvala Edini na ovom predivnom nastupu, a sada molimo načelnika općine Kaštelir Labinci, gospodina Đulijana Petrovića, da nam uputi nekoliko prigodnih riječi. Poslije Edine teško nešto reći. Poštovani mještani i mještanke, dragi prijatelji, gosti, sve vas lijepo pozdravljam onim redom kako vas je pozdravila i naša voditeljica i želim vam da se svi dobro osjećamo danas ovdje okupljeni kako bismo zajedno proslavili otvorenje ove naše nove butige trgovine lokalnih proizvoda u našem prekrasnom Kašteliru. Ovaj trenutak označava važan korak prema razvoju našeg mjesta i promicanju gospodarstva. Otvorenje ove butige znači da ćemo imati priliku podržati naše lokalne OPG-ove, male obrte i sve oni koji su uložili svoje srce i dušu u stvaranju izvrsnih proizvoda. Naša butiga lokalnih proizvoda nije samo mjesto gdje ćemo moći kupiti svježe voće, povrće, sireve, kruh, mlijeko, jaja, paštu, muku, maslinovo ulje, vino i mnoge druge delicije koje naša Istra nudi. To je mjesto koje povezuje ljude, proizvođače i kupce, stvarajući most između nas. Ovdje ćemo moći upoznati lica iza proizvoda, čuti priče o njihovom trudu i strasti koju ulažu u svoj rad. Naša butiga stvara priliku za uživljavanje zajedništva i podršku našim mještanima. Usudio bih se reći sada ovdje da kupnjom lokalnih proizvoda ne samo da podržavamo lokalno gospodarstvo, već također promoviramo održivost i očuvanje okoliša. Smanjujemo prijevoz i emisiju ugljičnog dioksida, podržavamo organske i ekološki prihvatljive načine proizvodnje i čuvamo našu prirodu. Kupovina lokalnih proizvoda je način da se brinemo o našem okruženju i tako brinemo o našoj djeci i u našim budućim generacijama. Pozivam vas da podržite naše lokalne proizvođače, kupovinu njihovih proizvoda i promoviranje njihove kvalitete među svojim obiteljima i prijateljima. Vjerujem da je ovo naša prilika da ojačamo našu zajednicu, potaknemo poljoprivredu i obogatimo naše mjesto još jednom ponudom. I na kraju, dragi moji OPG-ovci, dragi Marko, dragi Ecio, hvala vam što ste vjerovali u taj projekat i čast ste podržali otvaranje ove butige. I nemojmo zaboraviti da skupa moramo postići izvanredne stvari. Hvala vam lijepa i živjeli. Hvala načelniku gospodinu Petroviću, a sada pozivam i predsjednika poljoprivredne udruge Vitis Kaštelir Labinci, gospodina Marka Bratovića, da se obrati okupljenima. Hvala svima. Evo sad nakon načelnika teško tu još nešto dodat, tako da ja ću još jedan put ponoviti, znači da pozdravljam svih, znači sve mještane, sve uzvanike, a usudio bi se reći sve prijatelje, jer ovako kad pogledam oko sebe, vidim da više manje 90% od vas smo već u tom nekom prijateljskom odnosu kroz Vitis, kroz butigu, tako da hvala na podršci, hvala na dolasku. Znači, načelnik je već rekao dosta toga, ja ću se onda samo osvrnuti na ideju zašto smo uopće išli u projekt butige, kako smo došli do ideje da otvorimo butigu. Kaštelir ima jako puno OPG-ovaca, znači kao što znamo na nekih 1500 mještana otprilike imamo nekih 150 OPG-ova, znači neki su veći, neki su manji, neki se profesionalno bave time, neki se kroz hobi bave time, ali činjenica je da imamo nekih 150 registriranih OPG-ova u općini. Imamo jako dobre proizvode, imamo široku paletu proizvoda od maslinovog ulja, vina, rakija, sad već imamo i džineve i bučino ulje, i brašno, i znači da lavandu, imamo jako puno toga.
ali jednostavno nismo imali kapacitet, OPG-ovi su mali, obiteljski i nismo imali kako to ponuditi ljudima. Kvaliteta je jako dobra i onda je došla ideja kako bi to nekako ponudili gostima, ponudili lokalnim ljudima, a isto tako ispromovirali, da čuju malo za nas i u Istri i u Hrvatskoj, da vide šta radimo, kako radimo i koja je kvaliteta toga. I tu je nekako došla ideja da tu je nastala ta naša butiga koja evo konačno je ugledala i svjetlo dana. Ono što mi je jako drago, da ste svi vi stali iza toga, znači svi OPG-ovi, općina, turistička zajednica, županija, znači ako moramo zahvaliti županiji, jer županija je prepoznala taj projekt i sufinancirala ga sa preko 10.000 eura, tako da hvala još jedan put na tome. Evo, od mene je to ukratko, hvala svima i nadam se da ćemo se danas lijepo provesti. Hvala i predsjedniku Poljoprivredne udruge gospodinu Bratoviću, a sada pozivam i pročelnika Upravnog odjela za poljoprivredu, šumarstvo, lovstvo, ribarstvo i vodno gospodarstvo Istarske županije gospodina Ecija Pincana da nam se obrati. Dobar dan svima, buongiorno a tutti, drage kaštelirke, kaštelirci, poštovani načelniče, poštovani predsjedniče udruge Marko, dragi proizvođači, svi vi prisutni, danas svi smo se ovdje okupili, ja ću reći na jedan iznimni događaj. Ovo nije samo butiga, ovo nije samo još jedan prostor koji je stavljen u funkciju, ovo je nešto na čemu je neko dobro promislio, projekt koji ima temelje, projekt koji ima budućnost, ja ću reći projekt koji bi trebao biti primjer svim općinama i gradovima u našoj županiji. Ovo je projekt koji je potaknuo od poljoprivrednika, od njihove potrebe da svoje iznimno vrijedne i kvalitetne poljoprivredne proizvode mogu plasirati na tržište, ali mogu direktno, bez posrednika, bez onih koji često zarađuju više nego oni sami, bez toga da ih neko ucjenjuje, znači mogu direktno u svom prostoru, što im je omogućila općina, mi smo im malo pomogli, da svi zajedno stanemo iza tih naših proizvođača. Ja ću reći prije svega ne najviše radi njih samih, nego radi svih u Istri da pokažemo primjer da se to može. I ja se na toj inicijativi iskreno zahvaljujem, jer županija ne može pomoći ako neko nema potrebe i ako neko ne iskaže interes, mi ne možemo to nametnuti. Zato nam je bilo iznimno drago, meni je drago da vas mogu pozdraviti ispred Istarske županije u ime našeg župana, gospodina Borisa Miletića, koji je isto tako podržao i prepoznao ovaj projekt i dao podršku financiranju. Vjerujem da će kroz ovaj projekt naši proizvođači, vaši s ovog područja, moći svim gostima kojih ima veliki broj u općini vašoj, a i u okolici, da će svi oni moći prije svega konzumirati svježe, kvalitetne proizvode i ono kako smo već čuli, kako je načelnik lijepo sve objasnio, naravno time će se podržavati lokalna ekonomija. Ovakvi primjeri su oni što će održavati našu poljoprivrednu proizvodnju, što će dati mladima neki putokos da se od poljoprivrede može živjeti, da se proizvodi koji se proizvedu mogu plasirati i to je najbitnije. Da imamo jedan zatvoreni ciklus i da imamo praktički ovdje je vidljiv primjer od polja do stola i ja još jedanput čestitam svima na ideji i na realizaciji ovog projekta. Za kraj, ja ću samo reći da čestitam još jedanput udruzi, želim vam puno kuraja, hvala općini koja je podržala svoje poljoprivrednike i kupujemo lokalno i na taj način podržavamo našu lokalnu ekonomiju. Hvala lijepa. Hvala pročelniku Pincanu, a sada je vrijeme i za blagoslov, pa stoga pozivam našeg župnika Želimira Bagavca da blagoslovi prostor, pa potom i načelnika Petrovića i gospodina Bratovića da zajedno svečano rezanjem vrpce otvore ovu butigu. Uz srdačne pozdrave, iskreno čestitam gospodinu načelniku i svim njegovim suradnicima na ovoj hvale vrijednoj i lijepoj inicijativi. Imati Božju naklonost u životu donosi neprocjenjive blagodati za sve ljude dobre volje. Pa zato u prvom redu po ovoj blagoslovnoj molitvi molit ćemo obilje Božjeg blagoslova za sve ljude dobre volje. Najprije za naše domaće mještane, a onda i naše drage goste turiste koji će koristiti usluge ove nove trgovine. Da svima nama na ovom prelijepom mjestu bude sretno i blagoslovljeno. Otac, Sin i Duh Sveti. Ajde,
Eto, poštovani gosti, dragi uzvanici, od srca vam se zahvaljujemo što ste svojom prisutnošću podržali, ali i uveličali ovu današnju svečanost. Danas je također drugi petak ovog sezonskog izdanja Friday Tastinga, koji se po novom konceptu održava ovdje ispred butige svakoga petka tijekom srpnja i kolovoza od 19 do 21 sat. Predstavljaju se po dva OPG-a Kaštelirskog kraja, a danas su s nama vinarija Legovina obitelji Legoviću iz sela Mekiši pokraj Kaštelira i OPG Brčić. Može pljeskat za oboje. I OPG Brčić, u kojem se proizvode ekstra djevičanska maslinova ulja i rakije. Degustacija proizvoda OPG-a je besplatna, a za kupnju su dostupni u naravno butigi, jedinstvenoj trgovini koja nudi najbolje od lokalnih proizvođača s područja Kaštelira i Labinaca. Pozivam vas naravno na obilazak prostora i zajedničko druženje uz prigodni domjenak kojeg smo pripremili za vas. Hvala svima na dolasku i lijepi pozdrav do nekog skorašnjeg druženja. Ideja otvaranja ove butige potakla je od naše poljoprivredne udruge Vitis, jer je nakon što smo imali obnovu udruge i došlo je do imenovanja novog predsjednika, gospodina Marka Bratovića, znači on je na čelu sa svojom ekipom predložio da se, obzirom da općina Kaštelir Labinci na svojih 1500 stanovnika ima 150 OPG-ova, od toga 20 je članova OPG-ova udruge koji su svi ovdje prisutni u ovoj butigi. Znači od proizvođača, voća, povrća, vina, ulja, suvenira, znači svi su ovdje tu prisutni, a cilj je bio znači da se svi oni prezentiraju na jednom mjestu. I to smo uspjeli evo u suradnju poljoprivredne udruge općine i Istarske županije koja nam je isto tu bila podrška. Ono što je bitno naglasiti, bitno je znači da se potencira i podržava ekološka proizvodnja, tako da su svi ovdje izloženi i proizvodi u ekoproizvodnji od našeg povrća pa do maslinovih ulja. Thank you.